mislim da je naša županija prepoznala te mogućnosti prekogranične suradnje i fondova Europske unije i na način da je na vrijeme formila i ovaj Ured za europske integracije, općenito koji djeluje tu u sklopu županije Zapadne Hercegovine kao vladin ured, koji rade stvarno jedan korektan posao. A evo vidimo i na primjeru naših mladih udruga, znači, mislim, koje su sad relativno mlade, koje već djeluju evo, cijelo jedno desetljeće i više od toga, da se može kad se hoće. Znači, mi kao ministarstvo obrazovanja, evo, konkretno ja radim na pitanjima mladih u našem ministarstvu, dajemo potporu ovim projektima i uvijek stojimo na raspolaganju za sve što je u našoj mogućnosti, ne mora ono uvijek biti financijske naravi, najčešće i nije, ali vezano za savjetodavni dio i vezano za neku načelnu potporu ili neko usmjeravanje, uvijek smo na dispoziciji našim udruženjima i moramo pohvaliti njihov rad. Znači, mislim da su ovdje u ovom slučaju isključivo mladi i njihov duh pokretač svega ovoga i vezano za ekologiju i vezano za educiranje mladih o svijesti u ekologiji i pravilno zbrinjavanju otpada. Smatram da će ovaj projekt imati jedan dugoročan benefit na našu zajednicu. Pa evo, ja mislim da je i udruga, kao i sve druge, sastavljena od niza pojedinaca koji su znači spojili se u jedno udruženje radi lakšeg djelovanja. I ti pojedinci su oni koji daju obol svim tim projektima i tim aktivnostima. Mislim da je ovdje se radi o skupu kvalitetnih pojedinaca koji su sve svoje znanje, sve svoje iskustvo, koje je, mislim, nemalo, jer tu imamo i predstavnika mlade populacije, imamo i nekih stariji koji su već veterani po pitanju rada udruge i po pitanju i kulturnih događanja, recimo, i po pitanju humanitarnih i svega ostalog, a vezano naravno za ekologiju u ovom slučaju, kao primarno. Mislim da je uvijek pojedinac onaj koji donosi uspjeh ili neuspjeh. Evo, vidimo ovdje da su svojim zalaganjem, trudom, aktivnošću i prvenstveno znanjem i željom uspjeli privući određeni kapital. Naravno, bitna je i ta prekogranična suradnja. Oni su ovdje zajedno sa jednim srodnim svojim udruženjem iz Crne Gore, iz Boke Kotorske, prepoznali i trenutak, prepoznali i mogućnosti financiranja i mislim da, evo, ja bih završio s tim da je ovaj projekt i ovakvi slični projekti uvijek dobrodošli, da oni osnažuju društvo, sam rad na pitanju ekologije je pitanje budućnosti, ne samo naše lokalne zajednice, već i općenito cijele međunarodne zajednice, pitanje opstanka svijeta, tako da, evo, samo otvaranje svijesti i sam razgovor o tome daje jedan doprinos ka poboljšanju, a pogotovo i aktivnosti koje će biti provedene i koje se već provode, znači smatram da će puno učiniti ka zdravijem okolišu i samim time zdravijim osobama. Hvala. Mi već pola godine radimo onaj iz ureda i na terenu radimo analizu stanja i radili smo do sada i to je sada već u završnim fazama, znači detaljna analiza i postojeće dokumentacije kako zakonodavnih okvira, tako strateški planske dokumentacije i analiza postojeće infrastrukture, zagađenosti vodotokova, brojnosti, karakteristika ilegalnih deponija na području naše županije, na području Boke Kotorske u Crnoj Gori. I evo, kada smo to priveli kraju, u biti sada je već vrijeme da polako i sve one institucije, organizacije koje su nama bitne da bi projekt imao smisa, upoznamo sa onim što radimo, tako da, evo, danas je bio prvi infodan kroz ovaj projekt i, kao što ste rekli, biti on će se održavati u svakoj lokalnoj zajednici koja sudjeluje u projektu, odnosno Širokom Brijegu, Grudama, Ljubuškom, Posušju i Hercegovom, Tivtu i Kotoru u Crnoj Gori i ideja je u biti da mi upoznamo sve one dionike procesa zaštite okoliša, to su prvenstveno županijske i općinske, odnosno gradske institucije, javne ustanove, ali tu su vrlo bitne i udruge i škole koje su u biti
ključne, ajmo reći, za podizanje svijesti o, o zaštiti okoliša, jer možemo mi beskonačno pričati i o dokumentima i o infrastrukturi i o čemu sve ne. Ako to naše stanovnike, ako to naše mlade ne zanima, nećemo napraviti puno pomaka. Tako da smo ovdje uključili i značajan broj predstavnika i osnovnih škola i srednjih škola i Ministarstvo obrazovanja, da bismo u biti imali što kvalitetniju suradnju i s njima i da bismo u biti mogli što bolje provesti naše naredne aktivnosti koje se tiču i edukativnih kampanja putem digitalnih medija i edukativnih kampanja kroz fizičke u biti posjete školama. Tako da evo generalno onaj projekt je krenuo i sa djelovanjem u javnosti i ovo je bio biti prvi korak gdje mi istupamo prema ključnim dionicima ovog procesa zaštite okoliša da bismo biti sada već krenuli lagano onaj, sa konkretnim aktivnostima. Dakle, mi smo od Europske unije dobili 232.000 eura, a ostatak projekta nekih 45.000 eura sufinanciramo i taj dio se odnosi na naše plaće u biti, tako da sredstva iz Europske unije ne koristimo za vlastite plaće. Ono na što će se uložiti sredstva Europske unije su prvenstveno aktivnosti i nabavka opreme. Znači nabavka opreme koja ide za donaciju i financiranje edukativnih aktivnosti, razvoj materijala, provođenje istraživanja, razvoj preporuka. Znači dio sredstava će otići, dobar dio će otići na konzultante, odnosno uglavnom međunarodne, ali i lokalne stručnjake radi razvoja ovih potrebnih materijala, a ostatak će otići direktno na organiziranje aktivnosti i nabavku opreme koja će se donirati kroz projekt. Konkretno sada smo imali jednu manju donaciju u prošlom tjednu gdje smo donirali projektore, tablete i platna za projektore u škole u našoj županiji. Isto tu donaciju su odradili i u stvari evo sada rade i partneri u Crnoj Gori, a nakon toga ćemo imati i donaciju kanti i donaciju kontejnera za u biti općine i eventualno druge neke opreme za koje imamo rezervirana sredstva koja nisu konkretno budžetirana, a o kojoj ćemo pričati nakon panel diskusija koje se budu provodile na jesen, gdje u biti ćemo tražiti zajednički zaključak od svih ovih dionika koji smo imali danas ovdje da bismo vidjeli što je to svakoj zajednici najpotrebnije.